glava 50. Riječ koju reče Gospod za Babilon i za zemlju Haldejsku preko Jeremije proroka. Javite narodima i razglasite, podignite zastavu, razglasite, ne tajite, recite. Uze se Babilon, posrami se Bel, razbi se Merodah, posramiše se idoli njegovi, razbiše se gadni bogovi njegovi. Jer se narod podiže nanj sa sjevera, koji će mu zemlju opustiti, da neće biti nikoga da živi u njoj, i ljudi iz toka pobjeći će i otići. U te dane i u to vrijeme, govori Gospod, doći će sinovi Izraelovi, sinovi Judini zajedno, ići će plačući i tražit će Gospoda Boga svojega. Pitaće za put u Sion i obrativši se ona mu reći će, hodite, sjedinimo se s Gospodom zavjetom vječnim koji se ne zaboravlja. Narod je moj stado izgubljeno, pastiri njegovi zavedoše ga, te luta po gorama, ide s brda na humove, zaboravivši stan svoj. Kojih nađe, proždiraše ih, i neprijatelji njihovi govoriše, neće mu biti krivi, jer zgriješiše Gospodu, stanu pravde, Gospodu, nadu otaca njihovih. Bježite iz Babilona i iziđite iz zemlje Haldejske i budite kao ovnovi pred stadom. Jer evo ja ću podignuti i dovešću na Babilon zbor velikih naroda iz zemlje sjeverne, koji će se uvrstati da se biju s njim, i uzeće ga. Strijele su im kao u dobra junaka, ne vraćaju se prazne. I zemlja će se Haldejska oplijeniti, svi koji će je plijeniti nasiti će se, govori Gospod. Jer se veseliste, jer se radovaste, plijeneći moje nasljedstvo, jer biješnje ste kao junica na travi i rzaste kao jaki konji. Mati se vaša osramoti vrlo, roditeljka vaša postidje se. Evo bit će pošljednja među narodima, pustinja, zemlja suha i pustoš. Od gnjeva Gospodnjega neće se u njoj živjeti, nego će sva opustjeti. Kogod prođe mimo Babilon, čudit će se i zviždaće radi svih rana njegovih. Postavite se oko Babilona svi koji natežete luk, strijeljajte ga, ne žalite strijela, jer je sagriješio Gospodu. Vičite nanj u naokolo, pruža ruku, temelji mu padoše, zidovi su mu razvaljeni, jer je osveta Gospodnja. Osvetite mu se, kako je činio, onako mu učinite. Istrijebite iz Babilona sijača i onoga koji maše srpom o žetvi. Od mača nasilnikova neka se vrati svaki svome narodu i svaki u svoju zemlju neka bježi. Izrael je stado razagnano, lavovi ga rasplašiše. Najprije ga jede car Asirski, a poslije mu kosti izlomi Nabuhodonozor, car Babilonski. Zato ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću pohoditi cara Babilonskoga i zemlju njegovu, kao što sam pohodio cara Asirskoga. I povratit ću Izraela u torove njegove, i pas će po Karmelu i Bazanu, i po gori Efraimovoj, i Galadu, i sitit će se duša njegova. U one dane i u ono vrijeme, govori Gospod, tražit će se bezakonje Izraelovo, ali ga neće biti. I grijesi Judini, ali se neće naći, jer ću oprostiti onima koje ostavim. Iziđi na zemlju Merateimsku i na stanovnike Fekotske, zatri i istrijebi iza njih, govori Gospod, i učini sve kako ti zapovjedim. Vika je ubojna u zemlji i polom velik. Kako se slomi i skrši malj cijele zemlje, kako Babilon posta čudo među narodima. Ja ti metnuh zamku, Babilone, i ti se uhvati, ne doznavši. Našao si se i uhvatio si se, jer si se zaratio s Gospodom. Gospod otvori riznicu svoju i izvadi oružje gnjeva svojega, jer je to djelo Gospoda, Gospoda nad vojskama u zemlji Haldejskoj. Hodite na nju s kraja zemlje, otvorite žitnice njezine, gazite je kao stogove i potrite je da ne ostane od nje ostatka. Pokoljite mačem sve teoce njezine, neka siđu na zaklanje, teško njima, jer dođe dan njihov, vrijeme pohođenja njihova. Čuje se glas onih koji bježe i koji utekoše iz zemlje Babilonske da jave u Sionu osvetu Gospoda Boga našega, osvetu dvora njegova. Sazovite na Babilon mnoštvo. Svi koji natežete luk, stante u okol prema njemu i u naokolo da ne uteče ni jedan. Platite mu po djelima njegovim, kako je učinio, onako mu učinite. Jer se je suprot Gospodu uznosio, suprot svecu Izraelovu. Zato će mladići njegovi pasti po ulicama njegovim.
i svi će vojnici njegovi izginuti u onaj dan, govori Gospod. Evo mene na tebe ponositi, govori Gospod, Gospod nad vojskama, jer dođe dan tvoj, vrijeme da te pohodim. Ponositi će se spotači i pasti, i neće biti nikoga da ga podigne, i raspaliću oganj u gradovima njegovim, i spaliću svu okolinu njegovu. Ovako veli Gospod nad vojskama. Sila se čini sinovima Izraelovim i sinovima Judinim, koji ih zarobiše, drže ih, neće da ih puste. Izbavitelj je njihov silan, ime mu je Gospod nad vojskama, on će doista braniti stvar njihovu da umiri zemlju i smete stanovnike babilonske. Mač na Haldejce, govori Gospod, i na stanovnike babilonske, i na knezove njegove, i na mudrace njegove. Mač na laže njegove i poludjeće, mač na junake njegove i prepašće se. Mač na konje njegove i na kola njegova i na svu mješavinu što je usred njega i postaće kao žene. Mač na blago njegovo i razgrabiće se. Suša na vode njegove i usahnuće, jer je zemlja idolska i oko lažnih bogova luduju. Zato će se ondje nastaniti divlje zvijeri i buljine i sove će ondje stanovati i neće se naseliti dovijeka i neće se u njoj živjeti nigda. Kao kad Gospod zatr Sodomu i Gomoru i susjedstvo njihovo, govori Gospod, neće se niko ondje naseliti, niti će se baviti u njoj sin čovječji. Evo narod će doći sa sjevera, velik narod, i carevi silni podignuće se od krajeva zemaljskih. Luk i koplje nosit će, žestoki će biti, niti će žaliti. Glas će im kao more bučati i jahaće na konjima, spremni kao junaci za boj. Na tebe, kćeri babilonska. Car babilonski kad čuje glas o njima, klonuće mu ruke. Tuga će ga spopasti i bolovi kao porodilju. Gle, kao lav izaći će podižući se više nego Jordan na stan silnoga, ali ću ga brzo otjerati iz te zemlje i postavit ću nad njom onoga ko je izabran. Jer ko je kao ja i ko će se preti sa mnom i koji će mi pastir odoljeti? Zato čujte namjeru Gospodnju što je naumio za Babilon i misli njegove što je smislio za zemlju Haldejsku. Zaista najmanji iz stada razvlačit će ih, zaista će opustiti stan s njima. Od praske kad se uzbe Babilon, potrešće se zemlja i vika će se čuti po narodima.